Jedna od najljepših staza u Hrvatskoj protekle je godine privukla preko 150 vozača iz cijele Europe, a ove godine se očekuje sličan broj prijavljenih. Skradinska brdska auto-utrka, čija staza vijuga se jedne na drugu obalu Krke, pored samog ušća, krajolika koji se odlikuje prirodnim ljepotama kakvih nema na kraj svijeta, izrastala je iz godine u godinu u velebnu sportsku oktansku manifestaciju, postala ponos grada Skradina i šireg okruženja, a najveću zaslugu za to uzima ekipa iz autokluba Mihovil iz Šibenika. Prvi vikend u lipnju, tačnije 3. i 4. lipanj, bit će rezervisan za svojevrsni oktanski spektakl Trke priko Krke. Međunarodna je to utrka u FIA kalendaru, bodovno prvenstvo Hrvatske u sklopu bogatog kalendara Hrvatskog autokarting saveza, a uz to i prvenstvo Slovenije, te prvenstvo regije Jug Hrvatskog autokarting saveza. Staza duga 3387 metara svake godine privuče nova imena, one najbolje u Europi, pa tako ove godine jedva čekamo da vidimo listu prijavljenih. Hrvatsko prvenstvo je do sada vozilo 2 utrke, prva je bila u Makarskoj, dok je druga trka bila u Crnoj Gori u Kotoru. Dakle, 3. i 4. lipnja svi putevi vode u Skradin na 3. trku ove sezone, 17. nagrada grada Skradina 2023.